stanja u kliničkoj bolnici Sveti Duh. Puno se o tome priča, ja ću vam samo pokazati da sam recimo i sinoć dobio nekoliko stranica teksta zaposlenika bolnice, to je na dnevnoj bazi, sve one govore o neredu, protuzakonitostima i nepravilnostima koja provodi ravnateljica Ana Marija Šimundić u kliničkoj bolnici Sveti Duh. O tome se može zaista napisati već jedan kraći roman. Međutim, ono što ja predlažem, da Gradska skupština sutra zaduži gradonačelnika Tomaševića da poduzme sve potrebne radnje kako bi se u kliničkoj bolnici Sveti Duh stvorili uvjeti za normalno pružanje zdravstvene usluge građanima grada Zagreba. Znamo da to već više od godinu dana nije normalno, da pacijenti bez ikakve skrbi i paske umiru na hodnicima, da vidjeli smo se oprema ne održava, da se ne servisira, da je upitna kvaliteta zdravstvene usluge, da odlaze brojni stručnjaci iz te bolnice, a ujedno se protuzakonito zapošljavaju jataci, pripadnici i poznanici ravnateljice Šimundić i naravno poznanici našeg gradonačelnika Tomaševića. Ono što je posebno frapantno, da je sve ove nepravilnosti po kojima zaposlenici, doduše u velikom strahu, pa uvijek anonimno pišu i prijavljuju, znamo da ravnateljica ima najmanje 10 anonimnih kaznenih prijava, ali da ima i kaznenu prijavu od prosvjetne, bože, od ove zdravstvene inspekcije, koju je objavio gospodin Beroš, znači da je gradonačelnik i kroz rad gradskog kontrolnog ureda, koji je prije 5 mjeseci završio nadzor, i ustanovi da je recimo ravnateljica svog zamjenika Alfirevića protuzakonito zaposlila, da je lažirala natječaj, da je krivo u tom natječaju, to je sve ustanovio gradski kontrolni ured, da je krivo prikazala, da je platila 170.000 kuna kazne HZZO-u jer nije htjela dati izvješće HZZO-u koje je dužna po zakonu dati, da je potrošila više, da je propastila više od 1 milijun eura za kupnju medicinske opreme jer to nije organizirala na vrijeme, da ne provodi javne natječaje itd. Sve je to ustanovio Tomaševićev gradski kontrolni ured i umjesto da potom Tomašević postupi, da i on ravnateljicu između ostalog i prijavi DORH-u, on to izvješće drži u ladici. Time Tomislav Tomašević i pročelnica gradskog kontrolnog ureda Vera Maralja otvoreno štite kriminal i bezakonje i time i oni riskiraju, ja mislim da su već od strane zaposlenika bolnice i kazneno prijavljeni, jer štite i prikrivaju kazneno djelo. Međutim, ono što je bitno naglasiti, sukladno članku 88 Zakona o zdravstvu, onoga trenutka kada zdravstvena inspekcija utvrdi u svom nadzoru nepravilnosti u određenoj bolnici, upravno vijeće ima rok od 30 dana da razriješi ravnateljicu. Znači, mislim da je već proteklo nekih 15 dana, upravno vijeće kliničke bolnice Sveti Duh ima još negdje oko 2 tjedna zakonsku obvezu da razriješi ravnateljicu Ana Mariju Šimundić. Vjerojatno to neće napraviti, međutim onda na potez dolazi ministar zdravstva, jer ukoliko upravno vijeće ne razriješi sukladno članku 88 Zakona o zdravstvu ravnateljicu, to je obvezu učiniti ministar. Pa ja evo i ovim putem, a i kad istekne taj rok, podsjetit ćemo opet, podsjećam ministra Beroša, da očito upravno vijeće neće napraviti svoj posao, ali znamo da ministar svoj posao radi revno, radila ga je zdravstvena inspekcija, pa prema tome zaočekivati je, ukoliko Tomašević ništa ne poduzme, ukoliko ne poduzme upravno vijeće, a znamo da je to upravno vijeće imenovao upravo Tomašević, očekivati da će svoj potez povući ministar Beroš, ali pozvaću opet još jednom i na potez i Tomaševića i ravnateljicu Šimundić, da barem ne ismijavaju toliko ovaj grad i naše sugrađane, pa da odustanu od te nagrade grada Zagreba. Jer ovako je ravnateljica, koja je upropastila jednu od najsjajnijih kliničkih bolnica u Republici Hrvatskoj, koja je sukrivac, ako ništa ima zapovjednu odgovornost, za najmanje
dvije smrti na hodnicima bolnice i niz toga drugoga i brojnih nepravilnosti koji su predmet istraga, da ne uzima 50.000 kuna iz proračuna grada Zagreba i stavlja u svoj džep, nego da se toga odrekne. To bi bio jedan minimum građanske korektnosti prema ovom gradu i prema našim sugrađankama i sugrađanima. No, vidjet ćemo, imaju do 31. još vremena, možda od toga i odustanu.